Hvatanje za uspomene. Dolazimo do nove teme, koja je usko povezana uz moj poziv da postanete svjesni svih stvari koje neprestano dodajete stvarnosti. No krenimo redom. Moj poznanik pričao mi je neki dan kako je prije nekoliko godina držao govor u New Yorku, gdje su Portorikanci bili omraženi zbog nekog incidenta koji se dogodio tih dana. Svi su govorili prilično ružne stvari o njima. Potaknut tolikim lošim nabojom, on je u jednom trenutku rekao kako će im pročitati neke od zabilježenih izjava o određenoj useljeničkoj populaciji. Ono što im je pročitao bile su izjave i mišljenje ljudi o Ircima i Njemcima i svim drugim useljeničkim valovima i skupinama, koje su činile građane New Yorka prije mnogo godina. Na kraju predavanja lijepo im je rekao: ti ljudi ne donose svoju delikvenciju sa sobom. Oni postaju delikventi kada se suoče sa određenim situacijama tu. Trebamo ih razumjeti. Želite li popraviti trenutačno stanje, beskorisno je reagirati i djelovati iz predrasuda. Ono što vam treba je razumijevanje, a ne osuda. Na isti način unosite i promjene unutar sebe. Ne osudama, ne nazivajući se pogrdnim imenima, nego razumijevanjem onoga što vam se događa. Nemojte se nazivati velikim griješnicima. Ne činite to. Postati svjesni možete samo ako shvatite, a ne možete shvatiti ako ste opterećeni predrasudama. Gotovo sve oko sebe i svakoga oko sebe promatramo kroz maglu vlastitih predrasuda. Često je to dovoljno da ih se odreknemo. To vam je kao susret sa dugogodišnjim prijateljem. Bog Tom, pozdravim ga. Baš mi je drago što te vidim. I potom ga srdačno zagrlim. Grlim li ja u tom trenutku uistinu svog prijatelja Toma ili grlim svoje sjećanje na njega? Živo ljudsko biće ili nečije tijelo? Pretpostavljam da je još uvijek zanimljiv ko nekad. Pretpostavljam da se još uvijek uklapa u sliku koju imam o njemu, u moja sjećanja i asocijacije. Dakle, grlim ga. Nakon 5 minuta razgovora shvatim kako se promijenio i gubim interes za njega. Zagrlio sam krivu osobu. Evo dokaza koliko je ovaj primjer stvaran. Časna sestra u Indiji izlazi iz samostana kako bi organizirala seminar. Svi iz njene okoline kažu: znamo, to je dio njezine karizme. Ona stalno organizira neke radionice i odlazi na seminare, nju ništa ne može promijeniti. No, dogodi li se to da se ona za vrijeme tog seminara doista promijenila? Ona se promijenila i svi sudionici seminara su uočili razliku. Sada svi govore: izgleda da si stvarno došla do nekih uvida. I je. Ona je spoznala neke stvari, a oni su primijetili razliku u njenom ponašanju, držanju, na njenom licu. To je normalna pojava kad se mijenjaš iznutra. To se uvijek odražava na vašem licu, u pogledu, u držanju tijela. Dakle, časna sestra vraća se u svoju malu zajednicu i kako je njeno okruženje opterećeno predrasudama, fiksiranim slikama i predodžbama o tome tko ona zapravo je, oni će i dalje gledati iz ugla svojih predrasuda. Oni su jedne osobe, oni su jedine osobe, iako naizgled njoj najbliže osobe, koje ne vide tako očite promjene na njoj. Kažu: sada možda izgleda nešto duhovnije, ali vidjet ćete, nakon nekog vremena opet će pasti u depresiju. Nakon nekoliko tjedana ona stvarno postaje depresivna jer reagira na očekivanja svoje okoline. Oni su zadovoljni jer kažu: vidiš, rekli smo ti, nije se nimalo promijenila. Tragedija je što se ona promijenila, ali oni to nisu vidjeli. Ljudska percepcija ima pogubne učinke kada su u pitanju ljubav i međuljudski odnosi. O kojem god odnosu je riječ, on uključuje 2 stvari. Prvo, jasnu percepciju. Onoliko jasnu koliko smo za to sposobni,
o čemu bi se naravno dalo razgovarati. I drugo, preciznost reagiranja. Što jasnije vidite neki odnos, to bolje možete reagirati. Ako vam je percepcija zamagljena, ne možete pravilno reagirati. Kako možete voljeti nekog koga čak i ne vidite? Vidite li stvarno osobe za koje se vežete? Ali ih stvarno vidite? Osobe za koje se vežete. Vidite li uistinu osobe kojih se bojite, pa vam se zato ne sviđaju? Uvijek mrzimo ono čega nas je strah. Ponekad čujem kako je strah gospodnji početak mudrosti. Ali stanite malo. Nadam se da oni koji to govore znaju o čemu pričaju, jer mi uvijek mrzimo ono čega se bojimo. Želimo se osloboditi, uništiti ili barem izbjeći ono čega nas je strah. Ako se nekoga bojiš, sigurno ti nije drag. Čak ga i ne vidiš dobro, jer ti emocije zamagljuju doživljaj. Stoje ti na putu. No, to je tako samo dok se za nekoga i nešto vežete. Kada u vaš odnos uđe prava ljubav, ta vam osoba prestaje biti prijetnja, nestaje vašeg određivanja u smislu uobičajenog sviđanja ili nesviđanja. Vidite je jasno i odgovarate točno onako kako treba. Na ljudskoj razini vaše sviđanje i nesviđanje, odabiri i privlačnost i dalje vam stoje na putu. Prema tome, trebate postati svjesni svojih predrasuda, svojih kriterija prema kojima vam se neko sviđa, netko vam je odbojan, a netko drugi vas zabavlja ili privlači. Svako određenje proizlazi iz kriterija i uvjeta koje ste sami odredili. Jer kako to da volite stvari koje ja ne volim? Vaša je kultura različita od moje. Vaš odgoj je različit od mog. Kada bi vam ponudio neku hranu koju ja inače obožavam, vi biste je vjerojatno odbili sa gađenjem. U nekim dijelovima Indije ima ljudi koji vole pseće meso. Mnogima bi se od same pomisli da su posluženi psećim odrescima bilo zlo. Zašto? Različita uvjetovanost. Različito su programirani. Hinduistima bi sigurno bilo loše kada bi znali kako im je upravo poslužena govedina, dok Amerikanci uživaju u njoj. Pitat ćete, zašto ne žele jesti govedinu? Iz istog razloga iz kojeg vi ne želite pojesti svog kućnog psića. Vau, potpuno isti razlog. Krava je indijskom seljaku isto što i vama pas. Prema tome, jasno je zašto seljak ne može pojesti svoju kravu. Postoji naraštajima usađena kultura koja pomaže sačuvati životinju potrebnu za obradu zemlje. Zašto se zaljubljujemo u nekog? Zašto se uvijek zaljubljujemo u određeni tip osobe? Jer smo uvjetovani. Poslije smo izgradili sliku osobe željenih osobina, odredili smo koji su to osobine koje nas privlače, tako kada konačno sretnemo osobu koja naizgled zadovoljava naše kriterije, poludimo od sreće i zaljubimo se do ušiju. No, jesmo li doista vidjeli i osobu koju tako ludo volimo? Često je ugledamo tek nakon vjenčanja i onda se naglo budimo. Sad tek može započeti ljubav. Samo zaljubljivanje nema baš nikakve veze sa ljubavlju, jer to nije ljubav, to je želja, žarka želja. Svim svojim srcem želite čuti kako to prekrasno biće želi baš vas. To vam pruža osjećaj beskrajne ushićenosti. U međuvremenu svi ostali govore kog vraga vidi u njoj. No, riječ je o vašoj uvjetovanosti. Vi zapravo ne vidite. Zato kažu da je ljubav slijepa. Vjerujte mi, ništa na svijetu ne vidi tako jasno kao prava ljubav. Ovisnost je slijepa, vezanost je slijepa, privreženost, težnje i želje su slijepe, ali ne i prava ljubav. Prema tome, ne nazivajte slijepe želje ljubavlju. Riječ ljubav uistinu je oskrbljena u mnogim jezicima. Ljudi kažu da vode ljubav,
da se zaljubljuju. Kao kada dječak kaže djevojčici, jesi li se ikad zaljubila? A ona odgovara, ne, ali mi se zasviđao. Dakle, o čemu je zapravo riječ kad se zaljubimo? Prvo što nam treba je jasna percepcija. Jasnom sagledavanju druge osobe prva je prepreka mnoštvo emocija koje se nađu na putu. Pregršt uvjeta, kriterija, sviđanja i nesviđanja. Moramo se suočiti sa činjenicama, ali prvo se moramo suočiti sa nečim još važnijim, a to su naše ideje, principi, životna opredjeljenja. Tako se događa da naše osnovne životne postavke, naši principi koji bi nam trebali pomoći da spoznamo realnost, postaju glavna prepreka u spoznavanju stvarnosti. Jer prije ili kasnije zaboravimo da riječi nisu stvarne. Životni koncept nije isto što i život. To su različite stvari. Zato sam vam i rekao kako su glavne prepreke u pronalaženju Boga sama riječ Bog i naše shvaćanje Boga. Niste li dovoljno oprezni, vaša će vam shvaćanja doista postati prepreke na putu spoznaje i odvesti vas u potpuno krivom pravcu.